dozvolite, sukladno članku 145. Poslovnika Hrvatskog sabora podnosi interpelaciju o radu Vlade Republike Hrvatske u vezi s ulogom Vlade Republike Hrvatske u provedbi zakona i strateških dokumenata u svezi istraživanja i eksploatacije ugljikovodika na Jadranskom moru. Klub HDZ-a uvodno želi istaknuti kako je cilj energetske politike izgradnja sustava uravnoteženog razvoja odnosa između sigurnosti opskrbe energijom, konkurentnosti i očuvanja okoliša koji će hrvatskim građanima i hrvatskom gospodarstvu omogućiti kvalitetnu, sigurnu, dostupnu i dostatnu opskrbu energijom. Znamo da je takva opskrba energijom preduvjet gospodarskog i socijalnog napretka. Stoga podržavamo sve aktivnosti koje su na tragu ispunjenja 3 energetska cilja, to jest sigurnosti opskrbe energijom, konkurentnosti energetskog sektora i sustava te održivosti energetskog razvoja. Međutim, isto tako želimo naglasiti da otvaranje mogućnosti korištenja novih energetskih izvora ne smije biti izlika za neprovođenje važeće zakonodavne regulative, a što se nažalost dogodilo u načinu kako je Vlada Republike Hrvatske provodila ubrzano, nezakonito i netransparentno postupak seizmičkog istraživanja Jadrana, prvog javnog nadmetanja te izdavanja dozvola za istraživanje i eksploataciju ugljikovodika na Jadranu. Naime, držimo da je netransparentnim i nezakonitim načinom na koji je vođen cijeli ovaj postupak s najavljenom idejom ubrzanog i nerealnog pretvaranja Hrvatske u malu Norvešku, ova Vlada Republike Hrvatske pokazala nebrigu za očuvanje mora i morskog okoliša, minorizirala ulogu Hrvatskog sabora u definiranju politika te uskratila lokalnoj razini i žiteljima priobalnih županija, gradova i općina mogućnost samostalnog odlučivanja o razvojnim prioritetima. Poštovane kolegice i kolege zastupnici, da nema ovih dviju interpelacija, Hrvatski sabor ne bi raspravljao o istraživanju i eksploataciji ugljikovodika na Jadranu, odnosno o provedenom javnom nadmetanju za izdavanje dozvola i potpisivanje ugovora za istraživanje i eksploataciju ugljikovodika u Jadranu. Tvrdim da je ovaj postupak jedan od najzahtjevnijih postupaka uopće u mandatu ove Vlade i inače se radi o tehnološki najzahtjevnijem industrijskom procesu koji po svojim dosezima nadmašuje mandat jedne Vlade i koji jasno mora biti vođen vrlo pažljivo, transparentno i u skladu sa zakonom. Pa se stoga i postavlja pitanje je li normalno da o tom projektu, o tom procesu ne raspravlja Hrvatski sabor. Kao što isto tako se postavlja pitanje je li normalno da se u hrvatskom društvu, u Hrvatskoj državi provodi monetizacija Hrvatskih autocesta bez rasprave u Hrvatskome saboru. Je li normalno da se privatizira najjače osiguravajuće društvo u Hrvatskoj u vlasništvu Republike Hrvatske bez rasprave u Hrvatskom saboru? Je li pak normalno, poštovane kolegice i kolege, da najvažniji strateški dokument kojim se uređuje prometna povezanost Republike Hrvatske, a to je Strategija prometnog razvoja Republike Hrvatske, se ne raspravlja u Hrvatskome saboru već se donosi na sjednici Vlade i to tijekom trajanja rasprave u kojoj ministar pomorstva, prometa i infrastrukture u 3 do 4 minute obrazlaže taj najvažniji strateški dokument u Republici Hrvatskoj. Važeća Strategija prometnog razvoja, odnosno razvitka Republike Hrvatske donesena je 1999. godine u vrijeme vladavine Franje Tuđmana, za koje vrijeme naši kolege sa lijeve strane govore da je bilo vrijeme autoritativnog vođenja Republike Hrvatske, ali dakle u tom vremenu je Hrvatski sabor taj strateški dokument, Strategiju prometnog razvoja Republike Hrvatske raspravljao 2 dana jer je uvažavao značaj tog strateškog dokumenta za gospodarski razvoj Republike Hrvatske. No da se ja vratim istraživanju i eksploataciji ugljikovodika. Zbog čega je klub HDZ-a podnio ovu interpelaciju i u čemu se ogleda nezakonitost i netransparentnost ovog postupka? Prije svega, ta nezakonitost i netransparentnost postupka očitovala se u izvođenju 2D seizmičkih radova za utvrđivanje pridobivih zaliha ugljikovodika na Jadranu. U to vrijeme kada se u taj postupak krenulo, Republika Hrvatska je već bila članica Europske unije jer se taj postupak proveo tijekom rujna, listopada, studenog 2013. godine sve do veljače 2014. godine. Prema zakonu bila je Vlada Republike Hrvatske dužna, odnosno resorno Ministarstvo gospodarstva, provesti postupak javne nabave da izabere izvođača koji bi trebao izvršiti seizmička istraživanja 2D na Jadranu. To se naime nije dogodilo, već je
taj postupak i narudžba radova ocijenjena da se radi o radovima koji se provode u znanstveno-istraživačke svrhe i odobrenje za njihovo izvođenje dalo je Ministarstvo znanosti, doduše moram reći vrlo nevoljko, je dalo odobrenje za izvođenje 2D seizmičkih istraživanja tvrtki Spektrum koja je taj posao, kao što sam rekao, obavila tijekom zime, odnosno proljeća 2013. odnosno proljeća 2014. godine. Zanimljivo je i to da usprkos činjenici da je odobrenje dalo Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta, da je ugovor potpisan sa Ministarstvom gospodarstva. I ja bih zamolio gospodina predsjednika Vlade i gospodina ministra da možda već i danas saborskim zastupnicima podastru i hrvatskoj javnosti dadu na uvid ugovor između Ministarstva gospodarstva i tvrtke Spektrum, jer bi se iz tog ugovora moglo utvrditi da li se doista radi o znanstveno-istraživačkim radovima ili o komercijalnim poslovima koji su poslužili da bi se formirali podaci u data room dijelu a koji su podaci poslužili za kasnije raspisivanje javnog nadmetanja za samo komercijalne radove kao što su istraživanje i eksploatacija ugljikovodika u Jadranu. S obzirom da se radi o ispitivanju geofizičkih podataka koji se nalaze u epikontinentalnom pojasu Republike Hrvatske, radi se naime i o kulturnom dobru, pa prema Zakonu o zaštiti kulturnih dobara jasno je propisan postupak korištenja tih materijala i pitanje da li je Vlada Republike Hrvatske zaštitila nacionalne interese u tom postupku, da li su ti podaci i da li je samo u Republici Hrvatskoj ili su izvezeni u Norvešku i da li je od tih podataka tvrtka Spektrum kasnije ih komercijalno koristila prodavajući te podatke prema mojim informacijama $500 do $1000 po kilometru dužnom seizmičkih istraživanja. Prema tome, bilo bi dobro da se hrvatska javnost upozna sa samim ugovorom iz kojega bi se vidjelo da li se doista radi o seizmičkim istraživanjima, odnosno o znanstvenim istraživanjima u Jadranu ili o čisto komercijalnom poslu za što je trebalo provesti postupak javne nabave i na taj način izabrati izvođača. U čemu se nadalje ogleda nezakonitost u provođenju ovog postupka? Naime, prije samog nadmetanja, prije nego što je Vlada otvorila ovaj postupak, bila je dužna, po nama u klubu HDZ-a, donijeti 3 strateška dokumenta. Prvi dokument je Strategija upravljanja mineralnim sirovinama, kako je to predvidio Zakon o rudarstvu kojega je na prijedlog ove Vlade usvojio ovaj Visoki dom i kojim se dokumentom utvrđuje gospodarenje mineralnim sirovinama u Republici Hrvatskoj, pa tako i ugljikovodicima. Nadalje, temeljem Zakona o zaštiti okoliša kojega je opet usvojio ovaj dom na prijedlog ove Vlade, Hrvatski sabor je do srpnja, dakle do danas, do srpnja 2015. godine treba donijeti 2 vrlo važna dokumenta koja se odnose i referiraju na ovu temu za koju je podnesena interpelacija, a to je Strategija održivog razvitka kojom se strategijom definira 8 ključnih izazova među kojima posebno izdvajam okoliš i prirodna dobra, održiva proizvodnja i potrošnja, energetska neovisnost, učinkovitost i korištenje energije, zaštita Jadranskog mora, priobalja i otoka. Prema tome, tim dokumentom, Strategijom održivog razvitka itekako bi se bili referirali na opravdanost, financijsku korist ovog postupka. Ono što je Hrvatskom saboru i hrvatskoj javnosti trebalo podastrijeti prije ulaza u ovaj proces bila je cost benefit analiza ili feasibility studija gospodarske opravdanosti kojim bi dokumentom hrvatski sabornici, odnosno zastupnici u Hrvatskome saboru, hrvatska javnost bila upoznata sa ekonomskim, financijskim učincima ovog postupka. Ja moram reći da je u strateškoj procjeni vjerovatnog utjecaja na okoliš okvirnog plana i programa na stranici 280 napisan predviđeni financijski učinak ovog projekta istraživanja i eksploatacije ugljikovodika u Jadranu. Prema tom cost benefit analizi po jednom istražnom prostoru očekuje se novčani tok od 2,75 milijarde kuna, a od toga prema ugovoru koji bi Republika Hrvatska potpisala sa koncesionarima državi ostaje oko 58%, to jest 1,6 milijardi kuna.
Ako govorimo da je Vlada, a jest 2. siječnja ove godine izdala dozvole za 10 istražnih polja, odnosno to je onda 16 milijardi kuna u idućih 20 godina, što znači godišnje oko 800 milijuna kuna. I ta je procjena rađena pri predviđenoj cijeni barela nafte od $100 po jednom barelu, a znamo da je danas ta cijena iznosi $63 po barelu. Kada se onda ta cijena koja je danas na svjetskom tržištu jednog barela nafte uvrsti u ovu analizu, onda je taj prihod negdje oko 500 do 600 milijuna kuna. I kada se on uspoređuje sa prihodom od turizma koji iznosi 57 milijardi kuna godišnje, onda bi sportskim rječnikom turizam naprema ugljikovodici iznosio 114:1. Doduše, u usvojenoj strateškoj procjeni koja je ovih dana usvojena od strane Ministarstva gospodarstva, odnosno Agencije za ugljikovodike, taj prihod je narastao na način da su planirana 3 moguća scenarija, konzervativni, bazni i optimistični, i prema tom baznom scenariju moguće je očekivati godišnje oko 8,6 milijardi kuna. Dakle, u nekoliko mjeseci jedna ista strateška procjena utjecaja na okoliš koja svoje podatke temelji na očekivanim pridobivenim zalihama ugljikovodika u Jadranu je krenula sa 800 milijuna kuna godišnje, da bi sada došla na 8,6 milijardi kuna, što se više bližilo vrijeme potpisivanja ugovora između Vlade i zainteresiranih naftnih kompanija. Pored toga, Vlada je bila dužna donijeti i strategiju upravljanja morskim okolišem kojom se strategijom prvenstveno želi očuvati bioraznovrsnost Jadranskog mora. Na temelju te strategije trebao je proizići i Zakon o sigurnosti pri odobalnom istraživanju i eksploataciji ugljikovodika kojega smo, poštovane kolegice i kolege, jučer raspravili po hitnom postupku i za koji prijedlog zakona i model koji on uspostavlja u nadzoru i zaštiti Jadrana, klub HDZ-a iznio je svoje protivljenje i drži da model nije dobar, nije pogođen i nije oslonjen na postojeće ljudske i materijalne resurse koje RH ima u zaštiti Jadrana. Prema tome, prije nego što je se krenulo u postupak javnog nadmetanja, trebalo je donijeti i ovu strategiju i Zakon o sigurnosti pri odobalnom istraživanju i eksploataciji ugljikovodika. I prije nego što je krenulo u ovo javno nadmetanje, Vlada RH i Hrvatski sabor trebali su donijeti najvažniji dokument prostornog uređenja, a to je državni plan prostornog uređenja. Naime, nemoguće je u RH, ne smije se, nezakonito je u RH određivati zone namijenjene istraživanju i eksploataciji ugljikovodika ako one nisu propisane bilo strategijom prostornog uređenja RH ili državnim planom prostornog razvoja. Strategiju prostornog uređenja RH, odnosno njenu izmjenu, ovaj je Sabor donio u srpnju 2013. godine, prije 2 godine. Tim je dokumentom propisano da je na prostoru srednjeg i južnog Jadrana, evo kartografski izvod iz izmjena i dopuna strategije prostornog uređenja, je propisano da se na prostoru srednjeg i južnog Jadrana omogućavaju polja za istraživanje plina, odnosno nafte, i to rekao sam na pozicijama srednjeg i južnog Jadrana, ali poštovane kolegice, izvan teritorijalnog mora. Zato je začuđujuće kako je Vlada iz ove strategije prostornog uređenja uspjela raspisati javno nadmetanje kojim je ušla u teritorijalno more, i to ne samo za istraživanje nego za eksploataciju, i to na 6 km od obale, od vanjskih otoka, odnosno 10 km od obale. Da je taj postupak nezakonit tvrdi i resorna ministrica graditeljstva i prostornog uređenja u svom očitovanju koje je prethodilo raspisivanju javnog nadmetanja, gdje piše da slijedom iznesenog u privitku vam dostavljamo presliku vašeg zemljovida s ucrtanim ograničenjima iz uvodno citirane strategije, te vas pozivamo da nam usklađene granice predloženih istražnih, dakle ne piše uopće o eksploatacijskim poljima, dakle istražnim prostorima ugljikovodika s gore navedenim dostavite na ponovno očitovanje, vodeći pri tome računa da granice istražnih prostora ugljikovodika moraju biti izvan
teritorijalnih voda Republike Hrvatske. Teritorijalno more Republike Hrvatske proteže se 12 nautičkih milja, odnosno 22,2 km od obale, odnosno otoka, pa je onda nezakonito raspisivanje natječaja unutar 6 km od vanjskih otoka, odnosno 10 km od obale. Ja do danas nisam dobio valjani odgovor zbog čega je Vlada ušla u teritorijalno more i se može postaviti pitanje tko je odredio da je to 6 km do danskih otoka, odnosno 10 km od obale. Zašto nije primjerice 8 km ili 4? Zašto nije 200 metara od obale, odnosno otoka, ili zašto nije 22,2 km, odnosno 12 nautičkih milja? I malo mi je čak i neugodno kada govorim o moru govoriti o kilometrima. Jasno da su mjerne jedinice na moru nautičke milje, pa onda kad je sam natječaj raspisan kilometrima, to je na određeni način izazvalo i podsmijeh kod ljudi koji se bave morem i žive od mora i stručnjaci su za more. Nakon što su izvršene sve ove predradnje koje su po nama nezakonite, Vlada je 2. travnja 2014. godine raspisala natječaj za 29 polja ukupne površine 36.822 km2, što sam rekao da je u suprotnosti sa strategijom prostornog uređenja i mišljenjem resorne ministrice koja je osoba zadužena za provedbu same strategije. Natječaj je raspisan, rekao sam, 2. travnja, a razočaravajuće je da je Vlada 5 mjeseci nakon raspisivanja javnog nadmetanja, dakle nakon 5 mjeseci, odnosno točnije 27. kolovoza, ministar gospodarstva donosi odluku o izradi okvirnog plana i programa za istraživanje i eksploataciju ugljikovodika u Jadranu i nakon toga određuje i potrebu izrade strateške procjene utjecaja na okoliš. To je, poštovane kolegice i kolege, nedopustivo da se temeljni dokument kojim se propisuje način istraživanja eksploatacije, nadzor, utvrđivanje zaliha i sve ono što prati istraživanje i eksploataciju ugljikovodika definira 5 mjeseci nakon što je otvoren javni natječaj i da se tada otvara postupak izrade strateške procjene utjecaja na okoliš. Mi u klubu HDZ-a od prvoga dana upozoravamo da je to nezakonito i da Vlada zbog takvog postupka neće moći do 2. travnja 2015. godine potpisati ugovore jer je prekratak rok. Neozbiljan je rok u kojemu ministar propisuje da se strateška procjena utjecaja na okoliš, siguran sam, najteži, najvažniji, najzahtjevniji dokument u dijelu zaštite okoliša u Republici Hrvatskoj može napraviti u 2 mjeseca. U 2 mjeseca se ne može provesti ni postupak javne nabave. Pa je Vlada, odnosno resorno ministarstvo, tom postupku doskočilo na način da je taj najvažniji dokument, stratešku procjenu utjecaja na okoliš, istraživanja i eksploatacije ugljikovodika u Jadranu, naručila putem bagatelne nabave. Putem bagatelne nabave naručiti najvažniji dokument uređenja i zaštite okoliša u Republici Hrvatskoj, dakle na iznos, čini mi se, ako se ne varam, negdje oko 400 000 kuna, a u isto vrijeme brojne županije u Republici Hrvatskoj za izmjene svojih prostornih planova, a pogotovo obalne županije, takve iste strateške procjene plaćaju i naručuju putem javnog nadmetanja jer su to doista zahtjevni poslovi ukoliko želimo da nam strateška procjena utjecaja na okoliš doista pokaže sve rizike i opasnosti koje nam prijete od ovakvog postupka. I da je tome tako utvrdili smo i iz razloga što je Vlada nije u tom roku od 2 mjeseca, odnosno resorno ministarstvo, odnosno Agencija za ugljikovodike mogla taj postupak privesti kraju. Nisu izvršene sukladno ESPO konvenciji prekogranične konzultacije niti sa Italijom, niti sa Slovenijom, niti Crnom Gorom. Tek naknadno na njihovo traženje su se ti podaci dostavili i epilog toga je da je umjesto da je strateška procjena kako je to najavljeno bila dovršena u veljači, dovršena ovih dana i sukladno njoj usklađen i okvirni plan i program istraživanja i eksploatacije ugljikovodika u Jadranu. Pa se stoga s pravom postavlja pitanje, nisam pravnik, mi u klubu HDZ-a držimo da su istekli svi zakonski rokovi koji su predviđeni Zakonom o ugljikovodicima na temelju čega je raspisano javno nadmetanje, jer u roku 3 mjeseca nakon što su izdane dozvole od strane Vlade, a Vlada je na svojoj sjednici 2. siječnja izdala
dozvole za 5 naftnih kompanija za 10 istražnih polja i prema natječaju kojega je sama napisala je se obvezala potpisati ugovore sa tim kompanijama u roku 3 mjeseca, dakle do 2. travnja. I klub HDZ-a je vrlo korektno čekao da se ispuni rok od 3 mjeseca jer smo ocijenili da će Vlada uvidjeti da u tom roku, zakonskom roku koji je oslonjen i u Zakonu o ugljikovodicima, zaustaviti proces, zaključiti javno nadmetanje, poništiti javno nadmetanje, provesti sve ove radnje koje sam uvodno obrazložio i raspisati ponovno natječaj kada se stvore zakonski preduvjeti za raspisivanje javnog nadmetanja. Ovako, a to sam i u zastupničkom pitanju 12. studenog na aktualnom prijepodnevu rekao da bi se zbog svih ovih radnji, zbog toga što Vlada neće moći u zakonu predviđenom roku i u roku kojega je sama definirala Zakonom o javnom nadmetanju, neće moći potpisati ugovore sa naftnim kompanijama kojima će izdati dozvole 2. siječnja i da će zbog toga nastati blamaža ne samo za Vladu RH nego za RH zbog toga što je krenula u postupak nezakonito, nedorađeno, nepripremljeno i da će nam se to na određeni način obiti o glavu. Postavlja se također pitanje, s obzirom da je ugovor kojega bi Vlada trebala potpisati, mi mislimo da neće, ali kojega će Vlada vrlo vjerojatno potpisati nakon što je izdala dozvole 2. siječnja, da će Vlada potpisati ugovore, međutim postavljamo pitanje kako će se tim ugovorom omogućiti postavljanje istražnih platformi na poljima za koje će se izdati dozvola. Naime, istražne bušotine koje se događaju na istražnim platformama u smislu Zakona o rudarstvu predstavljaju rudarske radove. Rudarski radovi mogu se započeti tek na temelju dozvole koja je izdana i na temelju pravomoćne lokacijske dozvole. U ovom trenutku na području Dubrovačko-neretvanske županije provode se u Ministarstvu gospodarstva izdavanje koncesija za 2 kamenoloma koja su u funkciji, ali provodi se izdavanje koncesije za 2. fazu. Taj postupak za 2 kamenoloma traje već 1,5 godinu dana zbog zahtjevnosti postupka. Da se utvrde studija opravdanosti, da se utvrde količine, da se propiše studija utjecaja na okoliš itd. Dakle, za 2 kamenoloma u Dubrovačko-neretvanskoj županiji se s pravom traži na zakonu temeljena dokumentacija koju koncesionar mora ispuniti, a temeljni dokument je lokacijska dozvola. Pa onda postavljamo pitanje kako će se potpisati ugovor za postavljanje bušotine 10 km od Straduna, 6 km od Kornata ili od Nacionalnog parka Mljet bez da je to propisano u bilo kojem planu prostornog uređenja, bilo da je to državni prostorni plan, bila su to županijski prostorni planovi, bila su to prostorni planovi jedinica lokalne samouprave. Kako će se potpisati ugovor za postavljanje istražnih bušotina bez pravomoćne lokacijske dozvole? Ja molim da nam to se objasni. Je li to u skladu sa Zakonom o prostornom uređenju i gradnji, Zakonu o istraživanju i eksploataciji ugljikovodika i Zakonu o rudarstvu? Po nama u klubu HDZ-a nije, odnosno da bi se to moglo napraviti nužno je izmijeniti strategiju prostornog uređenja i nužno je donijeti prostorni plan državnog razvoja. I još nešto što je vrlo važno za spomenuti. Odbor za zaštitu okoliša i prirode kao zainteresirano radno tijelo, matični odbor ovoga Sabora je Odbor za gospodarstvo koji je vrlo znakovito od ovim interpelacijama nije raspravljao. Međutim, Odbor za zaštitu okoliša i prirode je prihvatio i podržao interpelaciju kako kluba HDZ-a tako interpelaciju 19 zastupnika i proveo o ovoj temi 2 tematske rasprave. Na tim sjednicama odbora dolazili su priznati eminentni hrvatski stručnjaci koji iz domene zaštite okoliša, zaštite mora i priobalja. Svi oni su utvrdili da je pristup ovom postupku neozbiljan, nezakonit i netransparentan, da je Vlada propustila
napraviti određene korake koji su trebali prethoditi ovom postupku. Da je način izrade strateške procjene utjecaja na okoliš nije na razini ovog projekta i ovog postupka i da je samu stratešku procjenu utjecaja na okoliš trebalo napraviti s puno više pozornosti, s puno više elemenata, s puno više podataka o Jadranu i Jadranskom moru. Jedan od vrlo važnih pokazatelja kako i na koji način izrađena je strateška procjena utjecaja na okoliš je taj da strateška procjena utjecaja na okoliš nije uopće razmatrala način odvožnje nafte sa naftnih platformi, jer to nije bilo u tom okvirnom planu i programu kojega je propisao ministar. Dakle, jedan od najzahtjevnijih trenutaka u istraživanju i eksploataciji nafte, kad nemamo naftovoda koji bi sa bušotine naftu vodio na kopno, jest ukrcavanje nafte sa platforme u tankere. O tome niti jedne jedine riječi nije bilo u strateškoj procjeni utjecaja na okoliš, a znamo da je to jedan od najzahtjevnijih, najrizičnijih trenutaka u eksploataciji i istraživanju nafte. Da bi Vlada mogla provesti ovo javno nadmetanje, pri činjenici da Hrvatski sabor nije donio strateške dokumente, kao što je strategija prostornog uređenja koja bi omogućila istraživanje i eksploataciju u teritorijalnom moru, kao što je morska strategija, kao što je strategija održivog razvitka i strategija gospodarenja mineralnim sirovinama. Ministar gospodarstva je pronašao jedan dokument kojega je nazvao okvirnim planom i programom. Pa bih molio gospodina ministra da nam kaže u kom je pravnom propisu u Republici Hrvatskoj, u kom zakonu, u kom strategiji je pronašao osnov i temelj da bi donio, najprije predložio, a kasnije i usvojio program, okvirni plan i program istraživanja i eksploatacije ugljikovodika u Jadranu. Mi u klubu HDZ-a nismo pronašli tu mogućnost da jedan dokument, opći akt koji je u nadležnosti Sabora ili Vlade donosi ministar, i sve to jasno se radi iz razloga zato što nisu stvorene zakonske pretpostavke da se taj dokument može donijeti. On bi se bio donio da su sve ove pretpostavke koje sam u svom uvodu iznio. I na kraju, rekao sam da smo sukladno članku 145. Poslovnika podnijeli ovu interpelaciju, pa onda smo i predložili zaključke, a ti zaključci su: zadužuje se Vlada Republike Hrvatske da bez odgode obustavi sve postupke koji se provode temeljem provedenog prvog javnog nadmetanja za istraživanje i eksploataciju ugljikovodika. Napravi se obuhvatnu analizu rada svih tijela državne uprave u postupku davanja odobrenja za provođenje seizmičkog istraživanja Jadrana i prvog javnog nadmetanja za istraživanje i eksploataciju ugljikovodika, te utvrdi tko je odgovoran za nezakonitosti i netransparentnosti u provedbi navedenih postupaka. Svaka daljnja aktivnost Vlade Republike Hrvatske po pitanju istraživanja i eksploatacije ugljikovodika na Jadranu treba biti utemeljena na prethodno donesenim strateškim dokumentima i zakonodavnom okviru od strane Hrvatskog sabora te provedenoj strateškoj procjeni utjecaja na okoliš. Pod 2. Zadužuje se Vlada Republike Hrvatske da podnese Hrvatskom saboru prijedlog strategije upravljanja morskim okolišem i obalnim područjem kako bi navedena bila donesena u roku propisanim Zakonom o zaštiti okoliša, odnosno do početka srpnja 2015. godine. Jučer smo čuli od zamjenika ministra zaštite okoliša i prirode da se ta strategija radi, ali da se neće donijeti vjerojatno do kraja ove godine. Navedenom strategijom nužno je sa stajališta zaštite i okoliša i prirode cjelovito sagledati problematiku istraživanja i eksploatacije ugljikovodika na Jadranu. Pod 3. Zadužuje se Vlada Republike Hrvatske da podnese Hrvatskome saboru prijedlog nove strategije održivog razvitka Republike Hrvatske kako bi navedena bila donesena u roku propisanom Zakonom o zaštiti okoliša, odnosno do početka srpnja 2015. godine. Nećemo, očito jer je srpanj započeo, ni takvu odluku donijeti. Navedenom strategijom nužno je sa stajališta održivog razvitka i zaštite mora i morskog okoliša sagledati problematiku istraživanja i eksploatacije ugljikovodika. 4. Zadužuje se Vlada Republike Hrvatske da podnese Hrvatskom saboru prijedlog strategije gospodarenja mineralnim sirovinama sukladno Zakonu o rudarstvu koja je definirana kao osnovni dokument kojim se utvrđuje gospodarenje mineralnim sirovinama i planira rudarska gospodarska djelatnost na državnoj razini. Nadalje, zadužuje se Vlada da podnese
Saboru prijedlog Strategije prostornog razvoja Republike Hrvatske i prijedlog državnog prostornog plana. Hvala lijepa. Zahvaljujem gospodine predsjedniče, upravo sam i završio. Hvala. Hvala lijepa. Hvala vam poštovani predsjedniče. Dakle, kao što možete vidjeti i na samoj prezentaciji, radi se o interpelaciji o radu Vlade Republike Hrvatske zbog provedbe projekta istraživanja i eksploatacije ugljikovodika u Jadranu koji su svojim potpisima podržali 19 zastupnica i zastupnika u Hrvatskom saboru i ja im se ovom prilikom zahvaljujem na tome što su podržali ovu interpelaciju. Dakle, umjesto uvoda slika govori više od riječi pa ću vam prikazati jedan kratak video iz kojeg ćete moći zaključiti o kakvom se uopće projektu ovdje radi. Iako Vlada od samog početka pokušava prikazati protivljenje ovom projektu isključivo kao jedno zeleno talibanstvo, ova interpelacija ne govori o aspektima zaštite okoliša ovog projekta, već govori o pravnim propustima koji su ogromni, o kršenjima zakona, o silovanju procedure, o nepovoljnim ugovorima i velikoj šteti za gospodarstvo i energetsku suverenost Hrvatske. Dakle, sve ono što je suprotno onome što se navodno nastoji postići ovim projektom. Možemo dalje. Evo ga, sad će biti film. Jadransko more. Jedno od najljepših i najčišćih u Europi, osim što nas hrani svojim prirodnim bogatstvima, pomaže i gospodarstvo. Ali taj dio Hrvatske ima još jedan potencijal, energetski. Zbog pritiska globalne ekonomske krize vrlo je važno biti energetski neovisan, a nama se tu pruža velika šansa. Ona se zove obnovljivi izvori energije. Obnovljiva energija pruža sigurnost, neovisnost, radna mjesta i bolju budućnost. Naša vlada je nažalost krenula u drugom smjeru. Odlučila se za bušenje nafte u Jadranskom moru. I to je napravila na brzini, ne poštujući procedure, bez rasprave u Saboru, bez konzultacija s građanima. Tvrde da ćemo se od toga svi obogatiti. Međutim, prihod od jadranske nafte bio bi za Hrvatsku višestruko manje nego prihod od turizma. I što je najgore, ako nešto pođe po zlu, ako se dogodi izljev nafte, gotovo je s turizmom. Havarije se događaju svugdje po svijetu, ali još se nije dogodila ni jedna na jednom takvom zatvorenom moru s tako osjetljivim ekosustavom kao što je naš. U moru o kojemu toliko ovisi jedna država. Rizik je jednostavno prevelik. Zapitajmo se, želimo li riskirati budućnost za sitne novce, pogotovo kada postoje puno bolja alternativa, bez rizika? Želimo li ovo pretvoriti u ovo? Recimo da održivoj Hrvatskoj. Recimo ne nafti u Jadranu. Evo ga, hvala vam lijepa. Ok, i zbog toga ovom interpelacijom tražimo utvrđivanje odgovornosti ministra gospodarstva i njegovu ostavku. Tu želim posebno naglasiti da svi koji podržavaju ovakvu politiku pristaju na kršenje zakona, na pogodovanje interesnim lobijima i djelovanje suprotno javnom interesu. Svi mi koji se bavimo politikom trebali bismo raditi u javnom interesu svih hrvatskih građana. Ovaj projekt, kako ću ga sada prikazati kroz interpelaciju, je u direktnoj suprotnosti sa javnim interesom i stoga vas upozoravam sve kolegice i kolege koji će na kraju dizati ruku protiv ovih interpelacija da se nitko ne može sakriti iza osobne odgovornosti jer je odgovornost uvijek i isključivo osobna. Zašto podnosimo ovu interpelaciju? Interpelacijom podnosimo kako bi se utvrdila politička, pravna i moralna odgovornost ministra gospodarstva tijekom provedbe ovog projekta, ali i Vlade Republike Hrvatske. Tu postoje vrlo opravdane sumnje u pogodovanje i korupciju. Od samog početka provedba ovog projekta nije transparentna i nije usklađena sa zakonima Republike Hrvatske i direktivama Europske unije. Projekt nije u javnom interesu građanki i građana Republike Hrvatske. 3 dimenzije su naše interpelacije. Prva je pravna, politička i moralna odgovornost Vlade prema građanima i građankama, a osobito onima na koje proces istraživanja i eksploatacije ugljikovodika može imati direktne posljedice. Dakle, to su oni građani i građanke koji žive u obalnom području i žive najvećim dijelom od turizma, ribarstva i marikulture.
Druga dimenzija je netransparentna i protupropisna provedba ovog projekta bez utvrđivanja ekonomskog i društvenog interesa od provedbe i realizacije ovog projekta. Treća dimenzija tiče se same studije, strateške studije, procjene utjecaja na okoliš koja je izazvala ogromne prijepore stručne javnosti. Naš prijedlog rješenja je da se zbog nepoštivanja redoslijeda zakonskih procedura, kratkog i ograničenog razdoblja konzultacija sa javnošću, manjkave strateške studije, sve donesene odluke u postupku istraživanja i eksploatacije ugljikovodika na Jadranu ponište kako bi se cijeli postupak vratio na početak, a to je donošenje studije upravljanja morskim okolišem i obalnim područjem. Ja ovdje postavljam pitanje, čemu tolika histerična žurba? Radi se o projektu koji je vrlo dugoročnog karaktera. Ako je sve čisto, ako je sve pošteno i u javnom interesu, zašto se toliko forsira ovaj projekt? Moralna, pravna i politička odgovornost Vlade Republike Hrvatske, dakle to je prva dimenzija naše interpelacije, jest sljedeća. O tome je bilo već dosta riječi u uvodnom izlaganju kolege Bačića, ali jest činjenica da je posao 2D seizmičkog istraživanja Jadrana dodijeljen tvrtki Spektrum bez provedenog javnog natječaja, što je skandalozno i nikada se ne provodi u razvijenim državama svijeta. Dakle, ovi poslovi uvijek idu na javni natječaj i to sve pod izlikom da se ne radi o komercijalnoj djelatnosti, već da se radi o znanstvenom istraživanju, pa je taj posao uvaljen, doslovce uvaljen Ministarstvu znanosti kako bi se sakrila činjenica da se radi o vrlo, vrlo komercijalnom projektu. Ja sam na ovu temu još u 10. mjesecu 2013. godine postavila pisano zastupničko pitanje Vladi Republike Hrvatske na čiji odgovor sam čekala 4 mjeseca i odgovor je bio jako nezadovoljavajući. Ono što je posebno zabrinjavajuće jest to da Vlada Republike Hrvatske u odgovoru na moje zastupničko pitanje nije spomenula, odnosno zatajila je ugovor koji je u to vrijeme već bio potpisan između Ministarstva gospodarstva i tvrtke Spektrum, a taj ugovor na moje traženje iz studenog 2014. godine do današnjeg dana nije odgovoreno na pisano zastupničko pitanje i nije dostavljena preslika tog ugovora. Ja bih samo htjela podsjetiti da je nedavno Visoki upravni sud donio odluku u korist povjerenice za informacije na traženje tvrtke Orah u vezi ugovora o zakupu između Ministarstva zaštite okoliša i tvrtke Europolis Zagreb Tower i da je Visoki upravni sud naredio ministarstvu da objavi ovaj ugovor. Dakle, nema privatnih poslova u poslovima sa državom, nema nikakvih poslovnih tajni, dakle ne možete se skrivati iza toga da Spektrum nije dao odobrenje da se ovaj ugovor objavi, izvolite objaviti ugovor. Osim toga, ono što je Vlada Republike Hrvatske također nerado priznala jest da su energetski podaci države u koje je država tijekom desetljeća uložila više od $1 milijardu su ustupljeni besplatno na korištenje tvrtki Spektrum. Osim toga, kao što sam već spomenula, zatajio se ovaj ugovor i zbog toga želim znati što se ovdje krije. Ko su autori tog ugovora? Zašto nije Vlada Republike Hrvatske, Ministarstvo gospodarstva na moj upit na sjednici Odbora za zaštitu okoliša dalo jasnu i transparentnu informaciju ko su autori ovog ugovora? Mi to imamo pravo znati. Želimo znati ko kroji energetsku budućnost Hrvatske. Prema javnom dostupnom prijedlogu ugovora, kojeg svi možete pročitati na web stranicama Agencije za ugljikovodike, jasno je da apsolutno suprotno tvrdnjama Vlade i Agencije za ugljikovodike prema kojima će Hrvatskoj ostati oko 55 do 60% prihoda iz ugljikovodika proizvedenih u Jadranu, a što inače također nije baš visoka cifra u odnosu na druge države i koliko one dobivaju od eksploatacije ugljikovodika, možemo očekivati da ćemo u najnepovoljnijem, ali vrlo u izvjesnom slučaju s obzirom na geološke strukture Jadrana ostvariti dobit od, slušajte, 14%. Ja nisam radila tu analizu.
Ovu analizu su radili ljudi koji imaju iskustvo u naftnom biznisu i koji su skandalizirani sa načinom na koji je napisan ovaj ugovor koji na svu sreću Vlada Republike Hrvatske još nije potpisala sa koncesionarima, a ja se nadam da i neće. U najboljem scenariju dobit za Hrvatsku može biti 25 do 30% ukupne dobiti, ali je vjerojatno za to izuzetno mala s obzirom da se u Jadranu vjerojatno ne mogu očekivati vrlo izdašna nalazišta ugljikovodika. Dakle, prema njihovim procjenama i prema njihovom iskustvu iz naftnog biznisa scenarij ovaj povoljniji nije veća mogućnost za to od 3 do 5%. Dakle, ono što je sporno u samom ugovoru koji je dostupan na web stranicama Agencije za ugljikovodike jest to da prijedlog ugovora ne spominje apsolutno nikakvu naknadu neizravnih gubitaka u slučaju akcidenta, a to je ono neostvarena i propuštena dobit u slučaju turizma, ribarstva i marikulture koji će ukoliko se dogodi bilo kakav akcident sigurno pogoditi ove djelatnosti. Prema ugovoru osim toga koncesionar nema definiranu obvezu korištenja infrastrukture Republike Hrvatske za transport nafte, to vam je članak 19.2.1, a nema ni kvantificiranu obavezu kvote i razine stručnosti zapošljavanja ljudskih resursa iz Republike Hrvatske. Također možete provjeriti u samom prijedlogu ugovora koji je dostupan na web stranicama Agencije za ugljikovodike. Osim toga, ovaj ugovor ne predviđa opciju da Republika Hrvatska uđe u partnerstvo u proizvodnju ugljikovodika za slučaj da se pronađu izdašnije rezerve i zbog svega toga lako je zaključiti da je javno objavljeni prijedlog ugovora u potpunoj suprotnosti sa javnim interesom Republike Hrvatske i da ne štiti dugoročne energetske interese hrvatskih građana. Barem 3 preduvjeta mora zadovoljiti ovakav prijedlog ugovora, ističu naftni stručnjaci, a to je naravno ekonomska opravdanost za obje strane, drugo je precizna kontrola koncesionara i upravljanja projektom što ovdje nije slučaj zbog toga što prema strateškoj procjeni utjecaja na okoliš nadzor nad provedbom samog projekta provodi koncesionar što je skandalozno i mora se uspostaviti ravnopravan partnerski odnos što ovdje sa ovim ugovorom nije slučaj. Zbog toga se od strane naftnih stručnjaka upozorava da ovakav tip ugovora nemaju čak ni toliko nerazvijene zemlje poput Sudana. Dakle, ako se napravi analiza ugovora vidi se da nema ekonomske koristi za državu, nema definiranog odnosa prema koncesionaru i kontroli aktivnosti te se stavlja Hrvatsku u podređeni odnos. Dakle, ovakvim ugovorima Hrvatska može postati samo i isključivo energetska kolonija, a nipošto energetski suverena država. Kada govorimo o drugoj dimenziji interpelacije, treba se osvrnuti na usklađenost sa zakonima Republike Hrvatske, ali i direktivama Europske unije. Kao prvo, tu su članci 55 i 56 Zakona o zaštiti okoliša koji određuju da se sve aktivnosti, uključujući i ovo istraživanje koje je provodio Spektrum, mogu provesti tek nakon što Sabor usvoji strategiju upravljanja morskim okolišem i obalnim područjem. Kao što smo imali prilike čuti jučer od zamjenika ministra zaštite okoliša, ova strategija se tek radi. Neusklađenost sa zakonima Republike Hrvatske i direktivama se ogleda i u nepoštivanju direktive 2013/30 EU o sigurnosti priobalnih naftnih i plinskih djelatnosti koja poziva na ispunjavanje svih uvjeta zaštite okoliša prema direktivi iz 2008. godine, prema tome i obavezu postojanja strategije upravljanja morskim okolišem i obalnim područjem te implementacijom svih mjera zaštite okoliša propisanih akcijskim programima strategije. To se naravno nije dogodilo. Dakle, strategija nije usvojena, čak što više ona nije niti izrađena, a provedeno je 2D seizmičko istraživanje, natječaj za koncesionare je provedena je forme radi, budimo potpuno realni, pod pritiskom javnosti i strateška procjena utjecaja na okoliš i izdane su dozvole koncesionarima. Zakon o istraživanju i eksploataciji ugljikovodika nije usklađen sa već spomenutom direktivom i tek je jučer, i naglašavam
potpuno mimo zakonske procedure jer ovaj prijedlog zakona nije prošao matični odbor, a to je matični Odbor za gospodarstvo, a ne Odbor za zaštitu okoliša, je plenarno raspravljen u Saboru, dakle prijedlog zakona o sigurnosti pri odobalnom istraživanju i eksploataciji ugljikovodika koji bi sukladno direktivi trebao propisati administrativne procedure javnog nadmetanja i ishođenja dozvola za priobalne naftne i plinske djelatnosti. Šta nama Vlada Republike Hrvatske govori sa ovom odlukom? Dakle, poručuje da će ovim zakonom retroaktivno legalizirati sve provedene administrativne procedure i svoje odluke. Zbog čega to tvrdim? Tvrdim to zbog rokova koji su istaknuti u tom zakonu, a to je 2016. godina i 2018. godina. Ovaj prijedlog zakona je loš i zbog toga što ne obvezuje koncesionare na to da u izuzetno osjetljivom ekosustavu Jadrana koriste najbolje, najmodernije i najkvalitetnije tehnologije. Tu bih u vrlo grubim crtama htjela objasniti da se bušotine danas mogu odvijati u grubo na 3 tehnologije. To su fiksne bušotine koje su najstarije i ustvari opasnije, najrizičnije. To su polufiksne bušotine koje imaju 2 motora i treće, to su najmodernije, to su mobilne bušotine koje imaju 4 motora. Nažalost, moj strah je da ove kompanije koje su se javile na natječaj neće ni jedna od njih imati tu tehnologiju, a neće ju ni morati imati zato što ju nitko na to neće obvezati. A radi se o znači vrlo osjetljivom ekosustavu Jadrana i gdje bismo morali inzistirati u tako zatvorenom moru da se primjenjuju samo i isključivo najviše tehnologije. Strateška studija o vjerojatno značajnom utjecaju na okoliš okvirnog plana i programa istraživanja eksploatacije ugljikovodika na Jadranu povjerena je tvrtci koja nema apsolutno nikakve reference u ovom području i koja je čak što više osnovana 2012. godine. Čak da su imali najbolje namjere da odrade dobar posao, njihove stručne kompetencije i reference nisu takve da su mogle odraditi kvalitetan posao. Ignorira se činjenica da eksploatacija ugljikovodika nije planirala ni jednim strateškim dokumentom Republike Hrvatske, o tome je govorio i kolega Bačić, a prema izmjenama i dopunama programa prostornog uređenja otvorena je samo mogućnost istraživanja ugljikovodika. Podloga ovom postupku trebala bi naravno biti i strategija gospodarenja mineralnim sirovinama, to je članak 6. Zakona o rudarstvu i to je jedan osnovni dokument kojim se utvrđuje gospodarenje mineralnim sirovinama i planira rudarska gospodarska djelatnost na državnoj razini. Trebam vas podsjetiti da Hrvatska nema strategiju gospodarenja mineralnim sirovinama. Ulogu strateških dokumenata ne može zamijeniti okvirni plan i program, pri čemu, kažem, izrada i donošenje tog općeg akta nije propisana ni jednim važećim zakonom. Treća dimenzija su nedostaci strateške studije. Dakle, studija ne sadrži opis ugljikovodika, dakle postoji jako velika razlika između istraživanja i eksploatacije nafte i pline i iz nje nije vidljiva ključna razlika između eksploatacije ta dva energenta. Nije izrađena studija procjena rizika, a rizici su ogromni. Prema standardnoj procjeni rizika ovakvih djelatnosti sigurna su minimalno 2 veća akcidenta godišnje. Autori studije ne pozivaju se na recentne podatke, već koriste stare, ravnaju se vrijednostima referentnima za slučaj Meksičkog zaljeva koji odstupaju naravno od referentnih vrijednosti relevantnih za Jadran. Autori ne prepoznaju problem krhotina, odnosno reznica stijena, odnosno da se ne smije uopće dozvoliti mogućnost da se takav materijal ispušta u more. Nije prepoznata važnost praćenja stanja okoliša i kontrole zagađenja od strane mjerodavnih službi i praćenje prepušteno koncesionaru, što je skandalozno. Nisu navedena pravila kojima će tvrtka koncesionari dokazati svoju sposobnost za saniranje potencijalnih šteta i granične vrijednosti za buku nisu u skladu sa relevantnim pravilnikom. Osim toga, manjka studija ekonomske isplativosti eksploatacije ugljikovodika kojim bi se sagledali svi negativni gospodarski učinci na turizam i ribarstvo. I sada postavljam pitanja.
zašto se ovaj projekt provodi na toliko nezakonit, netransparentan i nestručan način. Jedini logičan zaključak koji možemo imati jest da netko u Vladi Republike Hrvatske pogoduje nekome i izdaje javni interes zbog osobne koristi. Tome u prilog, na kraju krajeva, govori sustavna medijska blokada, prikazivanje otpora ovom projektu kao zelenog talibanstva, iako su svi argumenti upravo govorili u prilog tome da se radi o koruptivnom poslu koji je na štetu gospodarskih interesa Republike Hrvatske. Također, ja sam osobno dobila dobronamjerna upozorenja visokih dužnosnika iz Ministarstva unutarnjih poslova nakon što je interpelacija puštena u proceduru, a ubrzo nakon toga je islijedila moja osobna medijska diskreditacija od strane medija bliskih Vladi Republike Hrvatske. Tu bih vas samo htjela podsjetiti da je pušten na YouTube jedan video gdje se nastoji prikazati da sam ja imala drugačije mišljenje o ovim projektima nego što ih imam danas, što je apsolutno netočno. Što tražimo? Tražimo poštivanje Ustava, zakona i međunarodnih propisa koje je na kraju krajeva prihvatila i ratificirala Republika Hrvatska. Tražimo izradu strategije upravljanja morskim okolišem i obalnim područjem te poništenje dodijeljenih dozvola, vraćanje strateške procjene utjecaja na okoliš u početnu fazu i odgovornost ministra gospodarstva, odnosno njegovu ostavku. I za kraj, podsjećam još da Rimska deklaracija iz 2010. godine utvrđuje zonu zabrane istraživanja 12 milja od obale. Republika Hrvatska ni danas nema gospodarski pojas, dakle nismo u stanju na adekvatan način štititi naše gospodarske interese u području Jadrana. Nerazjašnjeni su uvjeti za uzimanje obalne i otočne infrastrukture za komunikaciju sa platformama, a ono što je najbizarnije je da se čak i G7 okreće obnovljivim izvorima energije dok Vlada Republike Hrvatske ide u pravcu inzistiranja na fosilnim gorivima. Govorili ste o dobitima koja je naglo rasla s početka sa 800 milijuna kuna pa na 8,6 milijardi kuna u strateškoj procjeni. Naravno, riječ je o procjeni koju je izradila tvrtka koja niti malo nije kompetentna. Tu nekompetentnost su potvrdile sve istaknute osobe koje se bave zaštitom okoliša u Hrvatskoj i ravnatelji Agencija za zaštitu okoliša. Primjer zajedničkog suživota i eksploatacije nafte sa turizmom. Pa su spominjali Santa Barbaru. Prije mjesec dana u Santa Barbari upravo na transportu nafte dogodila se takva havarija koja je potpuno uništila to ljetovalište. Hvala lijepa. Tvrdim da projekt istraživanja i eksploatacije ugljikovodika je jedan iznimno zahtjevan projekt. On nije projekt niti jedne partije, on nije projekt niti jedne vlade, on nije projekt niti jedne vlade u jednom mandatu. Dakle, to je jedan dugoročni projekt. Pa se postavlja pitanje čemu ovolika žurba na kraju? Čemu žurba? I 2011. mi nismo davali nikakve posebne koncesije INA-i, gospodine Đurkoviću, već je data suglasnost da strani brod to može istraživati. A u zahtjevu INA-e kojega ja imam ovdje se to istraživanje isključivo provodi u epikontinentalnom pojasu izvan teritorijalnog mora. Hvala lijepa. U kom slučaju to ne može biti znanstveno istraživanje? Podsjetit ću vas na primjer istraživanja potonulog broda Red Italia. Dozvola u takvim slučajevima Ministarstvo znanosti je gotovo uvijek daje na temelju sporazuma o znanstvenoj ili tehničkoj suradnji i to uglavnom između paritetnih znanstvenih ustanova. Recimo, Hrvatski restauratorski zavod, Centre National de Recherche Scientifique u Francuskoj, kao što je to bilo u slučaju potonulog broda Red Italia. U tom slučaju, ako se provode znanstvena istraživanja sa stranim istraživačkim brodom, općenito govoreći, kad ste spomenuli Zakon o zaštiti i očuvanju kulturnih dobara, šta će biti s potencijalnim štetama na podvodnu kulturnu baštinu koje ne samo da su štićeni ovim zakonom i zakonskim obvezama iz tog zakona, nego i UNESCO-vom konvencijom o zaštiti podvodne kulturne baštine koju je Hrvatska ratificirala i koje daje pravo Hrvatskoj da bude nadležna za zaštitu iste te baštine ne samo u teritorijalnom moru, nego i u epikontinentalnom pojasu. U čemu je problem da Ministarstvo gospodarstva podijeli zastupnicima i hrvatskoj javnosti ugovor između Spektruma i Ministarstva gospodarstva? Ja vas molim da ga podijelite. Naime, tim u javnosti i to u stručnoj javnosti se tvrdi
da je Republika Hrvatska besplatno ustupila Spektrumu podatke koje je godinama snimala INA. Nadalje, govori se da ugovor između Spektruma i Republike Hrvatske nije financijske naravi jer Spektrum nema obavezu nikakvog plaćanja tog posla koji je obavio, niti Republika Hrvatska prema Spektrumu. Ali je interesantno da prema tim podacima kojima ja raspolažem, da Spektrum svaki kilometar istraženog, ispitanog, izmjerenog seizmičkog područja prodaje od 500 do $1000 po kilometru snimljenog seizmičkog profila. I da ne govorim da je sumnja, kažem sumnja, ne znam, da ugovor sa Spektrumom daje Spektrumu ekskluzivu multiklijent za snimanje na kopnu i moru idućih 5 godina. Evo, pa bi ja zamolio da ne bismo mi u Hrvatskome saboru, a taj smo prijedlog ugovor tražili, gospodine ministre, i na Odboru zaštite okoliša. Gospođa saborska zastupnica Mirela Holy je tražila, niste joj dostavili. Pa izvolite, dostavite taj ugovor da vidimo da li je to doista komercijalni posao. Hvala lijepa, pozivam vas u ministarstvo. Da čujemo poštovanu zastupnicu Đurđicu Sumrak i njenu repliku. Samo sve polako. Sve imamo vremena. I doćemo do stajališta. Na koji način će to utjecati na turizam? Da li će to utjecati na to da se radna mjesta zadrže, da mladi ljudi, 100 000 ih je do ovog časa otišlo, a sve to daje nam na razmišljanje da u stvarnosti o čemu se radi, da ovo ništa nije u javnom interesu, već da se ovdje otprilike radi o nekom tajnom društvu neke velike moći koja izbjegava kompetenciju, stručnost, struku, hrvatski narod, želje i volju naroda i jednostavno kao što ste sami rekli nekim okvirnim svojim programima žele što? Pogodovati kome, zbog čega, što im je cilj. Hvala lijepa. I uporno istu stvar ponavljamo, a to je da Vlada nema zakonsku mogućnost raspisati javno nadmetanje na način kako ga je raspisala jer je u toj strateški dokumenti niti zakoni Republike Hrvatske ne dozvoljavaju. Da činjenica da je Vlada taj dokument dala izraditi toj tvrtci temeljem bagatelne nabave, a propustila je činjenicu da ima 2 snažna znanstvena instituta u Hrvatskoj koji samo što rade istražuju more, ribarstvo i oceanografiju. To je Institut za oceanografiju i ribarstvo u Splitu, to je Institut Ruđer Bošković u Poreču. I ako je netko u ime Republike Hrvatske trebao reći što misli o zaštiti bioraznovrsnosti Jadranskog mora, ako je netko trebao i bio pozvan u stručnom smislu napraviti tu stratešku procjenu, to su isključivo ta 2 instituta koji imaju snažne podatke, praćene već dugi niz godina, desetljeća i koji za to niko nije pitao. Mislim, to je samo ta činjenica upućuje na to da taj posao je rađen u žurbi za koju ja doista ne vidim razloga i bilo bi dobro da nas i o tome Vlada upozna. Divimo se Dubaju, Norveškoj koji lijepo žive od nafte i zaista to je za njih mana, ali nafta, dragi moj kolega, ovaj puta nije nebeska stvar. A kada vidimo kako je Vlada ušla ovaj postupak, već u samom startu, s koliko nebrige, s koliko nepoštivanja zakona, onda se s pravom bojimo kakav može biti epilog u vremenima eksploatacije i istraživanja Jadrana. Vlada je priznala da je bez ikakve naknade dala takve podatke. To jednostavno nije dobro. Te laži i manipulacije su se razotkrivale i kroz ovaj Hrvatski sabor. Vlada u zadnje vrijeme pokušava to ispeglati. Ja ne vjerujem da će to uspjeti u ovom kratkom periodu. Što god bude više peglala, čini mi se da će biti izgužvanija. Hvala. Jer su ti podaci za koje tvrdimo da su kulturno dobro, jer se nalaze u podzemlju, odnosno u epikontinentalnom pojasu Republike Hrvatske, morali biti u vlasništvu ministarstva, odnosno Vlade, odnosno Republike Hrvatske i nitko drugi s tim podacima nije smio raspolagati. A ne na ovaj način da s tim podacima zajednički raspolaže i Republika Hrvatska i tvrtka Spektrum. To je nedopustivo i zato govorimo da je trebalo tim podacima postupati temeljem Zakona o zaštiti kulturnih dobara, ostaviti ih u Republici Hrvatskoj, ne dozvoliti da oni izađu iz Republike Hrvatske i s njima vlasno raspolagati onako kako to samo Vlada
i Republika Hrvatska hoće. A ovdje počinju padat teške riječi i zato nije bitno šta sam htio govoriti jer u ovom trenutku želim zaustaviti da ova rasprava krene u to ko je veći Hrvat oko rasprave o nečem što bi trebalo biti stručna rasprava. Kolega Borić, vi znate da izjave su često puta u funkciji dnevne politike i jedan dan ćemo reći kako mislimo da javnost želi čuti na jedan način, drugi ćemo dan reći na drugi način. Koliko se meni čini, gospodine ministre, na natječaj se javilo 6 kompanija, a vi ste dozvole dali za 5 kompanija. Na natječaj se tražilo 16 polja, iz natječaja izišlo 10 polja. Postavlja se pitanje, hoće li ta jedna kompanija koja se javila sada imati pravo tražiti svoju sudsku zaštitu nakon što ste je uvjerili da ćete, nakon što niste prihvatili taj jedan još zahtjev i proveli proceduru bez nje. Sada kad su istekli rokovi imali ona prava žalbe. Ako ta kompanija čak i niti ne postoji. Ako su loši podaci koje smo dobili na kapaku. Ako su... Gospodine predsjedniče, bilo bi dobro da gospodin ministar malo spusti hormone da se ne ljuti. Ja govorim sve ono što je gospodin ministar i agencija iznijela u javnosti, pa se s pravom pitam je li taj rok protekao, je li još uvijek Vlada može donijeti i ugovore potpisati na temelju zakona ili ne. Ništa drugo, ništa više gospodine ministre i ništa manje. Malo smirite tenzije, bit će vam puno ugodnije u društvu u Hrvatskom saboru. Molim vas, kolega, poštovani zastupniče i poštovani ministre. Samo ti... Kolega Šuker, hvala lijepa. Samo malo, pa pogledajte kako se ponaša. Kolega Šuker. Mi na stočnom sajmu, ovo je Hrvatski sabor. Kolega Šuker. Ovo je Hrvatski sabor. Pa dajte mu recite, nek se smiri. Kaj je nervozan čovjek, ne? Kaj je nervozan? Kolega Šuker, nemojte preuzimati odgovornost predsjednika Sabora. Ja sam vas molio da iznesete u čemu se sastoji povreda Poslovnika, a ne da držite lekcije predsjedniku Sabora ili ministru. Meksički zaljev koji samo jednim dijelićem sekunde ljudske nepažnje donosi havariju koja se ne može u Meksičkom zaljevu isprati ni 4 godine. 4 godine se nisu resursi vratili u funkciju, uništila je flora i fauna, ribari tu i tamo nešto izlaze na more. British Petroleum platio je 60 milijardi štete. U svijetu je najveća havarija koja je napravila kataklizmu Meksičkog zaljeva se dogodila na istražnoj platformi. I istražna platforma u pravilu je i opasnija, jer kad se istražuje podmorje, podzemlje, onda vi ne znate da li dole čeka plin, da li vas dole čeka nafta, možete naslutiti iz seizmičkih istraživanja, ali niste do kraja sigurni. Na Jadranu je na otoku Braču 1979. na istražnoj platformi Milna 1 došlo do ispuštanja sumporovodika i prijetila je evakuacija čitavog otoka Brača iz razloga što je se naišlo na sumporovodik, a o tome se nije imalo saznanja prije nego što se u tu proceduru krenulo. Prema tome ne želimo plašiti i nije nam to cilj, nego nam je cilj upozoriti Vladu da je to doista zahtjevan, složen postupak. Vađenje nafte na dubinama ispod 1000 metara je najsloženiji tehnološki i industrijski proces u svijetu. U političkom pogodovanju, u političkoj korupciji i u političkom klijentelizmu. Takva jedna pojava ne bi bila nikakva velika novost za hrvatsku političku ni prošlost, ni sadašnjost, a vjerojatno ni budućnost. Ovdje se radi o doista strateškom interesu države i tu se treba nadvladati u stvari nekakav ideološki pristup ovim temama. Doista se radi o vrlo rizičnom poslu koji ako se provodi se treba provoditi na način koji je potpuno usklađen sa zakonom i sa svim procedurama, korištenjem najviših standarda koji su u svijetu prisutni. Kolegice Holy, govorili ste isto kao i naš predstavnik kluba gospodin Bačić o činjenici da je ovdje riječ o nepoštivanju procedura i o nezakonitim radnjama. O tome se radi. Nažalost, ovo nije jedini ugovor sa Spektrumom koji je ukazao na nezakonito ponašanje Vlade. Postavili ste dobro pitanje tko je autor toga. I evo prije mjesec dana,
tisuće i tisuće litara nafte se razlilo po obalama, ima izvanredno stanje, izvanrednu situaciju u cijeloj regiji, premda je Kalifornija naslonjena na ocean, mi smo naslonjeni na zatvoreno more. Ja mislim da sve jasno ukazuje da ponašanje ove Vlade do sada ide u smjeru ka tome da se ostvari onaj slogan koji kaže mala zemlja za veliku mrlju. U ovom trenutku ta mrlja je politička mrlja i nadajmo se da neće postati ona konkretna mrlja ispred zidina Dubrovnika ili drugih gradova na obali, tim više što su sve županije jasno donijele deklaraciju kojom se protive eksploataciji nafte u teritorijalnom moru koje je naravno njihovo područje. Zašto inzistiram toliko, poštovani kolega, na tome da se objave imena osoba koje su sastavljale ove ugovore? Dakle, radi se o ugovoru između Ministarstva gospodarstva i tvrtke Spektrum koji se još uvijek taji, kao što je poznato, i drugo, ugovora o koncesiji između koncesionara i Vlade Republike Hrvatske. Zato što se radi o izuzetno složenim poslovima u kojima, ja bih rekla, ljudi koji su politički imenovani na određene funkcije, državni činovnici, nisu dovoljno, ja bih rekla, stručni da pišu takve ugovore. Upravo iz razloga što sve ovo me podsjeća na istu takvu situaciju prije podosta godina. Kad se jedna politička odluka, kad se jedno ovako srljanje i objašnjavanje puku da će nešto biti predivno i krasno pretvorilo u katastrofu i uništilo jedan od najljepših fjordova u hrvatskom Jadranu. Radilo se o koksari u Bakru. Model, način, davanje Spektruma dokumentacije, to je jedan od dokaza da tu nije čisto. A kamoli sve ovo ostalo? Apsurdna situacija, tu u vašem filmu spominju se obnovljivi izvori energije. Imamo ugovor sa talijanskim investitorom općina Fužine, sa Nijemcima općina Vinodolska, imamo prostorno-plansku dokumentaciju za vjetroparkove na tom području. Obustavljena investicija nakon što su talijanski investitori investirali preko 5 milijuna kuna u mjerenje i otkup zemljišta iz razloga što je jednom deblu bukve pronađeno gnijezdo šišmiša. Sve procedure poštujemo. Kažete nema partnerskog odnosa. Pa u ugovoru, pa čitajte zakone, čitajte ugovor. U ugovoru lijepo piše i postoji mogućnost i osnivanja radi diobe eventualno eksploatacije plina ili nafte, osnivanje zajedničke tvrtke koja bi to dalje mogla raditi. Ja sam na svojoj prezentaciji točno navela članke iz ugovora koji inače ima 109 stranica. Ako vi govorite da je zaštićen interes Republike Hrvatske u smislu sklapanja partnerskog ugovora, molim vas da predočite svim kolegicama i kolegama koja je to točno odredba u tom ugovoru i ja ću priznati da sam pogriješila. Dakle, ja nisam stručna za ova pitanja i upravo zbog toga sam zamolila za konzultacije ljude koji nemaju apsolutno nikakvog financijskog niti drugog interesa vezanog uz ovaj projekt. Cijelo vrijeme se govori da će Hrvatska biti u naftnom smislu nekakva nova Norveška, pokušava se obmanuti građane sa idejom da ćemo od toga imati hrpu para. Ja vas molim da kada govorimo o ovim stvarima, ako vi tvrdite da u ugovoru postoje takve odredbe, onda kažete točno koji članak u tom ugovoru se na to odnosi. Rekli, tražimo, i sad ste rekli poštivanje zakona, Ustava, tražite strategiju i odgovornost. Jako puno tražite od politike koja je napustila, da sad se poslužim vašim podnaslovom, moralna, pravno i političku odgovornost. Čemu ta histerična žurba? Da li se to žuri ovim ljudima koji su danas na vlasti, da li se nešto valja ispod stola i je li to na pomolu još jedna velika pljačkaška afera? Pa ja u tom smislu pozivam Vladu Republike Hrvatske da ukoliko želi slijedi primjer skandinavskih država i tu prvenstveno mislim na Švedsku koja ima takav zakon o pravu na pristup informacijama koji obvezuje sva tijela javne vlasti koje se financiraju iz državnog proračuna da objavljuju na web stranicama apsolutno sve transakcije koje se događaju
u tijelima javne vlasti. To je prvo nekulturno, to je ponižavajuće, ali ništa čudno od ove Vlade jer ovaj Sabor za ovu Vladu ionako ništa ne znači. Vidim da potvrđujete i znam to, ne morate još jedanput mahati glavom ministre, jer za ovu Vladu ni zakonitost, ni transparentnost, ni stručnost, ni kompetentnost nije imperativ. Kolegice, ne znam šta će vam sada, molim vas, na galeriji možete samo slušati, a ne odobravati ili ne odobravati. Sa time da me uopće ne čudi da je ministar gospodarstva ne sa velikom odobravanjem slušao moje izlaganje, zato što to izlaganje nije baš jako ugodno za njega, pa me to uopće niti ne iznenađuje. Zato što se ustvari u odgovoru na interpelaciju uopće ne govori o onim stvarima koje smo mi postavili kao temeljna pitanja, pa na kraju krajeva očekujem da će vjerojatno i odgovori Vlade ići upravo u tom pravcu. Kolega Klarić je rekao neke institucije rade svoj posao, izgleda da za ovo sve izgovoreno bit će malo i CIA i FBI da sve ovo riješi. I slažem se sa curama iz galerije, zaštitimo Jadran i zaštitimo naše more. Hvala lijepo. Pa ja smatram da je u ovom trenutku najvažnije da spriječimo potpisivanje ugovora sa koncesionarima, jer ukoliko se potpišu ugovori sa koncesionarima u ovakvoj situaciji počet će teći i financijske obaveze Republike Hrvatske prema koncesionarima. Mirela Holy, odgovor na repliku. Poštovani kolega, ja smatram da politika mora biti posao u javnom interesu i da svi mi koji se bavimo politikom, bez obzira na interese naših političkih grupacija, političkih stranaka, moramo uvijek braniti javni interes. Bez toga bavljanje politikom gubi svaki smisao. Kada govorimo o transparentnosti, o suzbijanju korupcije i koruptivnog ponašanja, ja vjerujem da se svi možemo složiti oko toga da su skandinavske zemlje otišle dosta daleko u tom pravcu, iako ne postoji naravno niti jedna država koja je u potpunosti lišena korupcije i koruptivnih ponašanja. Stvari su u političkom smislu prilično jednostavne. Pitanje je samo da li postoji i jasna politička volja da se tako nešto provede. Raspisala jedan referendum na kojem bi građani Republike Hrvatske mogli reći žele li ovakav nastavak projekta ili ne. Naravno da ono što se dogodilo u Meksičkom zaljevu jasno govori da uz sve tehnološke napretke, uz najveći moment sigurnosti koji se koristi, ljudski faktor je presudan bio za tu katastrofu. Mislim da potpuno ste u pravu kada ste rekli da treba Jadran maksimalno zaštititi, bez obzira što danas ne vidimo tvrde i prave momente kako bi to učinili sa novim tehnološkim dostignućima. Zbog toga jesam govorila o tome koliko je važna studija rizika i bez vrlo kvalitetne studije rizika za ovako rizične projekte se uopće ne bi smjelo razmišljati da se ide u njih. Procjene su da će se tijekom godine na tim recimo procijenjenim duljinama 2 puta godišnje sigurno dogoditi akcident. A danas, evo ga, ono što smo vidjeli u prošlosti je potpuno jasno da se nije radilo o nikakvom projektu znanstvenog istraživanja, nego da se radilo o vrlo komercijalnom projektu i zbog toga smatram da Vlada treba dati odgovarajući odgovor i dati informaciju o ugovoru između Ministarstva gospodarstva i tvrtke Spektrum koji se taji, ne znam zbog kojih razloga, ali to me izrazito zabrinjava. Spasimo Jadran. A što je sa kontinentom? Pa tamo imamo istraživanje i bušenje nafte, tamo imamo hidrocentrale, tamo imamo mnoge stvari koje jesu. Zar to naš sjever koji jesmo ne treba se doticati? Istovremeno se slažem da imamo obnovljive izvore energije, ima potencijal za sunčane elektrane, ali zaboravljamo jednu bitnu stvar, da je to itekako puno skuplje nego drugi izvori energije. I nemam ništa protiv da se dole napravi izvori takve energije, a neka si ga sami plati koliko realno košta. Zašto bi netko plaćao nekome da živi u nekakvoj komociji na račun drugoga? Međutim, smatram da žurba ne može ni na koji način opravdati kršenje zakona i skandalozno loše ugovore. Cijelo vrijeme se govori da su obnovljivi izvori energije tehnologija koja je daleko skuplja od fosilnih goriva. Žao mi je što niste čitali izvješće Europske komisije
koja je upravo razotkrila koliko su velike skrivene subvencije svake godine u fosilna goriva i u nuklearnu energiju. Jer kada se sve to stavi na stol, sve skrivene subvencije u fosilna goriva, onda ekonomska slika i skupoća obnovljivih izvora energije više nije takva. Te da ga nagovorite da izmijeni zakon koji smo jučer raspravljali, dakle onaj o odobalnom istraživanju i eksploataciji ugljikovodika, sigurnosti tih istraživanja, pa da se onda za koncesionare u tom zakonu ugradi obveza primjene najmodernije i najrazvijenije i najsigurnije tehnologije, jer to hrvatski Jadran kao zatvoreno i vrlo osjetljivo more u smislu ekosustava i zaslužuje. Poštovane kolegice i kolege, moj i ministrov dolazak ovdje u Sabor već ulazi u sferu onoga što bih nazvao bezobrazno pristojnim prema Saboru. Ja predstavnike Maratona i drugih korporacija nisam nikada primio niti ću ih primiti. Do mene ne mogu doći. Ali visoki delegirani predstavnici HDZ-a s tim ljudima razgovaraju, kao i HDZ-ovi župani. Ali to samo govori da im je to sve dostupno. Ugovore možete vidjeti u ministarstvu, pozivani ste više puta da ih vidite. Takva su pravila. Nitko vam ne može uskratiti uvid u te ugovore, ali postoje određena proceduralna pravila i disclaimeri oko sigurnosti. Nešto što će nas učiniti potpuno samostalnima u energetskom pogledu kada je plin kao energent posrijedi, to očekujemo. To je nešto što Litva nema, odnosno sad ima sa LNG-em, ali mi uvijek možemo pogriješiti. Ja sam rekao prvog dana radit ćemo i možemo pogriješiti. Ja slušam pozorno, za razliku od vašeg stranačkog vodstva, koje su to greške. Do sad nisam uspio čuti, greške smo spremni ispraviti, ali se vi prvo međusobno dogovorite, kolegice i kolege, jer vidim da je gospođa Holy apsolutno protiv svega. U redu. Vi niste ili jeste. Vi jedno govorite i danas u Saboru u ime kluba, ali onda kad ljudi pojedinačno otvore dušu ili možda ipak ne otvore dušu, slušam druge stvari. Čujte, neću ovo tumačiti niti ću tražiti od predsjedništva Sabora da se tumači da imam pravo na objedinjeno izlaganje, pa onda je to pola sata, a ne 15 minuta, bit će mi dovoljno i 10 minuta. Ja sam vam rekao, zaista mislim hladno i odgovorno i bezobrazno pristojno što ja o ovom mislim i što smo mi radili 3,5 godine. Mi moramo s Crnom Gorom pravno riješiti granicu jer tu očito idemo prema Međunarodnom sudu pravde, barem ja to tako vidim. Nikad nije bilo ništa transparentnije. Ne, mislim, možda može transparentnije. Dođite u ministarstvo, pogledajte te ugovore. Replika je vama. Ne, vama, čekajte malo. Ovo je bezobrazno. Ovo je bezobrazno. Ovako, činjenice, ovo je kad čovjek kaže da predstavnici bivših vlada nisu bili na interpelacijama osobno, jedna interpelacija je bila na račun mene, sjedio sam tu cijelo vrijeme. A koliko u stanju se suprotstaviti demokratskim kritikama, najbolje je govoriti o svačemu, a ne o meritumu, podvit rep, izbrisat i dalje pričati svoju priču i neistine. Arogantnom i nepristojnom predsjedniku Vlade koji je iskoristio, zlouporabio svojih 15 minuta za ovom govornicom i pokazao potpuno nerazumijevanje hrvatskog Ustava. A ovo što je danas izrekao je hrpa bedastoća i niti jedan argument u prilog tome da njegova Vlada radi zakonito. Kada on spominje da je ugovor između Spektruma i Vlade dostupan, odnosno Ministarstva gospodarstva svima na način da oni koji su zainteresirani mogu doći u Ministarstvo gospodarstva, to je apsolutno u suprotnosti sa odlukama Visokog upravnog suda i ja očekujem da će Vlada Republike Hrvatske napokon odgovoriti na moje zastupničko pitanje iz studenog 2014. godine. Ali mislim da ako je Vladi Republike Hrvatske u interesu ekonomski prosperitet države, da bi se trebala daleko više okrenuti prema tome da produlji turističku sezonu i da druge krajeve u Hrvatskoj također učini turistički atraktivnima, a ne da inzistira na ovom projektu. A što je sa drugim ugovorom? Što je sa drugim ugovorom? Što je sa ugljikovodicima? Što je s onim što je sad na dnevnom redu? On kaže moglo se i na Stradunu. Ma nije se moglo ništa zato što treba lokacijska dozvola u teritorijalnom moru na području naše županije, nije se moglo ništa. Da li
gospodine Milanoviću mi idemo na referendum koji ste obećali. Ili je to bila prigodničarska nekakva izjava čisto da se riješim novinara koji su me nešto pitali? Kada govori o tome da je potrebna energetska neovisnost Republike Hrvatske, no ja bih volio vidjeti taj ugovor o kojem svi pričamo, a nitko ga nije vidio. Ta transparentnost, najveća transparentnost do sada u Republici Hrvatskoj, a ugovora sa Spektrumom nema. Doći do ugovora i prezentirati hrvatskoj javnosti zapravo kakvi se je tu mutni posao dogodio. Kakav će zaključak nakon ove rasprave imati građani Republike Hrvatske na ovu temu? Pa zato i bijeg iz ove sabornice danas jasno govori o tome da je i Hrvatska televizija i portali i novinari svi su ovu temu stavili van svojega opusa i interesa. Vrlo je jasno vidljivo da je hrvatska Vlada raspisujući i provodeći ove natječaje itekako provodila hrvatske zakone. Ukoliko smatrate da su loši, onda vi imate načine na koji možete pokrenuti postupak protiv njih. Recimo pred Europskim sudom. Recimo pred Ustavnim sudom. A da li ste to poduzeli? Niste. Zašto? Pa zato što nemate ni argumenata. Pa evo ga, mene uopće nije iznenadilo izlaganje kolega zato što sam znala da će argumenti kluba SDP-a upravo ići u pravcu zaštite okoliša, iako interpelacija uopće nije orijentirana prema zaštiti okoliša, već prema gospodarstvu i prema korupciji. O tome niste rekli apsolutno ništa.